Svečano je obilježen Dan Matice Hrvatske. Maticu je osnovao 10. veljače 1842. grof Janko Drašković, koji je bio i prvi predsjednik. Obilježavajući 178. rođendan 1842. 10. i 11. veljače hrvatski uglednici, pretežito oni koji su voditelji i Ilirskog pokreta, dobili su suglasnost Bečkoga dvora da se osnuje kulturna ustanova. Nakon, vjerovali ne, 3 godine mukotrpnog traženja. I naravno, odredili su jedan, ja bih rekao, golemi zadatak ustanovi, Matici Hrvatskoj, da brine o sveukupnoj hrvatskoj kulturi. Da je pronalazi, čuva, štiti, valorizira i tako dalje. I Matica je toga svjesna do dana današnjeg. Tim povodom predsjednik Matice, profesor dr. Stipe Botica, održao je predavanje na temu Matica Hrvatska i dr. Franjo Tuđman. Tuđman se zalagao za obnovu djelatnosti Matice Hrvatske nakon što je pod prisilom obustavljen njen rad, a matičine prostorije i arhiv preuzete od jugoslovenske policije. Za ovu prigodu mi ćemo se prisjetiti njenog uglednog člana, doktora Franje Tuđmana. To je vezano i za nedavnu obljetnicu njegova preminuća i za 100. obljetnicu rođenja. I Tuđman je u Matici Hrvatske ostavio golemo djelo. Bio je njen dužnosnik do, naravno, onoga sloma Hrvatskog proljeća i mi ćemo se kronološkim nizom prisjetiti onoga što je on učinio.